Lijep pozdrav svima. Pozdravljam vas na početku još jednog ženskasta. To je podcast interesne skupine IEEE Women in Engineering. Danas su nam gošće Ivana Osredek i Iva Marketanović. I one će se za početak same predstaviti i reći će nešto više o sebi, gdje radite, čime se bavite u životu, kako je tekao vaš životni i profesionalni put do sad. Ja sam Ivana Osredek, podrijetlom sam iz Varaždina, no posljednjih već sad 6 godina živim van Hrvatske. Prvo sam se preselila u Veliku Britaniju gdje sam diplomirala biokemiju. U sklopu te diplome provela sam i godinu dana na Njemačkom institutu za istraživanje tumora gdje sam radila kao bioinformatičarka. Nakon toga sam se vratila u UK, diplomirala u području kompjuterske biologije i tumora dojke. Nakon toga odlučila sam malo promijeniti smjer svoje karijere i provela sam godinu dana stažiranja u Illumini. To je jedna od najvećih kompanija na svijetu koja proizvodi sekvencere i software za analizu genskih podataka. Konkretnije radila sam na razvoju metoda za kombiniranje različitih vrsta sekvenciranja genoma u svrhu detektiranja genskih fuzija. I zapravo sad odlučila sam ponovno se vratiti na studij i steći službenu diplomu bioinformatičarke, pa sam se tako preselila u Belgiju. Trenutno sam u Leuvenu gdje studiram bioinformatiku na master studijima. Ja sam dakle na 5. godini psihologije u Zagrebu, tako da još malo pa gotovo, što me dosta veseli. I da, volonterski sam dosta angažirana uglavnom na području njegovanja mentalnog zdravlja i pružanja podrške. Društvo za edukaciju van okvira, to je zapravo neprofitna nevladina organizacija koja se bavi promocijom znanosti. Poneprije među srednjoškolcima. Imamo mnogo projekta, jedan od glavnih projekata je Ljetna škola znanosti u Požegi. Tema je zapravo došla od mene i ona se kuhala godinama prije nego sam ja uopće postala svjesna rodne nepristranosti i pristranosti. Tako da zapravo sve je nekako krenulo još davno, mogu reći čak negdje od osnovne škole. Kada sam krenula primjećivati neke nepravde prema, zapravo razlike između dječaka i djevojčica s kojima se nisam slagala, ali to jednostavno nekako internalizirate i to je vam normalno, ali kako sam promijenila sad zapravo ovo mi je 3. država, kako sam promijenila 3 države, zapravo vidite da neki obrasci ponašanja i načina ponašanja koje vidite u društvu se zapravo jako lome na ženama. I zapravo sasvim slučajno prije 3 godine sam vidjela jedan TED Talk na YouTube-u, Sheryl Sandberg, u kojem je ona zapravo sve moje neke misli pretvorila u riječi. Kada je ona prvi put progovorila, zapravo sam prvi put tada saznala o nešto što se zove rodna pristranost. Neka implicitna očekivanja koja imamo od žena i muškaraca, a tiče se njihove osobnosti. Dakle, očekujemo više od žena da su tople, da su pristupačne, a isto tako od muškaraca je puno normalnije očekivati neke liderske osobine, asertivnosti, zapravo to su sve neke osobine koje povezujemo s liderskim pozicijama. I tu je sve negdje kliknulo, sve nekako došlo na svoje mjesto. I onda sam pričala sa svojim kolegama i kolegicama u Evo društvu. Zapravo mi smo došli do nekog istog zaključka, svima smo bili pa da, i to se nama isto događalo. To je zapravo postoji. Trebali smo se svijestiti da to nešto postoji. I jednostavno krenuli smo u akciju, odlučili smo nešto napraviti, jer rodna pristranost, znači pristranost, ona postoji, ali ono što nas je najviše šokiralo je koliko se po tom pitanju apsolutno ništa ne radi, pogotovo među mladima. I tako se rodila ideja i zapravo samo od sebe je krenulo, otprljalo se u neke smjerove koje mi nismo očekivali. Nastavno na to bih htjela reći da zapravo činjenica je da predrasude jesu nešto što je u nama, jer jednostavno naše društvo je takvo i funkcionira na takav način da predrasude postoje i one jesu usađene u nas, ali
u biti taj moment koji je bitan da to osvijestimo. Da, samo bi se htjela dovezati, zapravo to je bio glavni cilj, zapravo još uvijek glavni cilj naše kampanje je da zapravo mi prvo, taj prvi korak, da mi zapravo osvijestimo o čemu se radi. Teško da se vi možete boriti protiv nečega, a da vi uopće ne znate da to postoji. Zapravo taj prvi korak da mi krenemo zapravo prema srednjoškolcima, prema studentima, čujemo njihova iskustva, pokušamo to ujediniti u nekakvu sliku hrvatskih srednjoškolaca i studenata i onda korak po korak krenuti i boriti se protiv tih predrasuda. Ali baš malim koracima, jer mislim da je to zapravo i najefektivniji način da vi krenete stvarati neke promjene u društvu. I zapravo, da taj prvotni tim kod nas se sastojao samo od, ajmo reći, znanstvenika u području biokemije, biologije, fizike i stvarno nam je trebao jedan psiholog i tu nam se Iva ubacila. Tako da zapravo sad naš tim ima ljude koji su doživjeli predrasude, koji su ih osvijestili i psihologa koji nam to može zapravo pretvoriti u riječi s kojima mi možemo prema studentima i srednjoškolcima. Da, mene je Ivanin poziv zapravo jako razveselio. Ja sam bila project leader na ljetnoj školi koju je Ivana spominjala. Već to samo po sebi mi je bilo super izazov i nešto novo, jer nikad nisam, ajmo reći, bila u tom nekom okruženju gdje sam ja mentor. I onda mi se to samo jedan dan javila, kao, ajde pogledaj ovaj TED Talk, znaš, napravili smo to jedno istraživanje, kao bili ste htjela uključiti, a predrasude prema ženama i feminina psihologija općenito je bio moj interes zapravo jako, jako dugo i baš mi je bilo wow, ovo je baš, zvijezde su se baš posložile da mi se otvorila prilika da radim na nečem što je vezano za tematiku do koje je meni jako stalo. Tako da, sad sam jako i sretna i motivirana što sam u tome. I da, samo dobre stvari dolaze. Biće sve bolje i bolje. Mislim, to je apsolutno alarmantno. To su takvi veliki nesrazmjeri da je jednostavno meni nevjerojatno da je to prolazilo pod normalno tolike generacije. Mi sad pričamo o nekom poboljšanju situacije, a zapravo pričamo o situaciji koja je samo malo manje loša od one koja je bila prije par godina, prije par generacija. Mislim, 8% žena na vodećim pozicijama, zvuči trivialno, ali znači da imate 92% muškaraca na svim vodećim pozicijama. Dakle, sve one bitne odluke koje se donose na nekoj razini Europske unije ignoriraju 50% populacije Europske unije. I mi zapravo ne možete donositi odluke koje su zapravo ravnopravne i koje uključuju potrebe cjelokupne populacije. I da, to je zapravo jedna od glavnih motivacija za naš projekt je to da zapravo se o tome nije pričalo nekim superlativima, a nama je to naprosto bilo alarmantno i šokantno da imate tako veliki nesrazmjer. Zapravo taj članak iz Netokracije ima, ja bih rekla, i gore podatke što se tiče Hrvatske, posebice jer su podaci iz 2022. Dakle, govorimo o podacima koji su skroz novi, friški, u kojima su oni pogledali IT sektor u Hrvatskoj i oni su prikupili negdje oko 18.000 plaća, što čini 50% hrvatskih plaća u IT sektoru. I mislim, grozni su podaci. Tipa na juniorskom nekom levelu postoji 5% razlike između plaća muškaraca i žena i to se samo povećava. Kada dođete do nekih seniorskih razina, razlika u plaći je 18%. Ono što je meni bilo, mogu reći čak i tužno prije svega, je kada su usporedili plaće ljudi koji imaju oko 30 godina iskustva, kada su usporedili plaće muškaraca i žena s 30 godina iskustva, taj nesrazmjer je bio 23%. To je apsolutno nevjerojatno. I zapravo to se sve nekako ide u taj negativni feedback loop, gdje zapravo sve kreće od toga na koji način vi tretirate dječake i djevojčice u ranim stadijima obrazovanja, na što ih potičete, kakve poruke žene dobivaju iz svoje okoline,
koliko su one poticajne za njezin razvoj u karijeri, koliko je njezina okolina poticajna da ima i neki privatni život koji ona želi. I to se sve nekako jedno u drugo uvlači i zapravo dobivate takve velike nesrazmjere na liderskim pozicijama, u plaćama i tako dalje. Tako da mislim da zapravo sve kreće od nekih ranih stadija, posebice osnovnoškolsko obrazovanje, što sam ja sama iskusila. Mogu svoje osobno iskustvo nekako preslikati na neku generalnu sliku. Htjela sam se zapravo nadovezati dosta na ovo liderske pozicije, muškarci zapravo. Mislim, psiholozi su vole jako korelacije, pa su zabavljali raznim korelacijama. Recimo, visoke pozicije su korelacije sa BMI-om. U visokoj korelaciji sa bojom kose. Recimo, što je veći BMI, veća šansa da će biti na vodećoj poziciji. Ako je crna kosa, opet je vjerojatno da će biti na visokoj poziciji. Jednostavno, kao percipiramo te ljude kao masivnije, jače, bolje će kontrolirati prostoriju. A i druga dosta, bitna stvar, a to je opet ono što je bilo prije, koka ili jaje, jesmo mi takve po prirodi ili smo tako odgojene. Činjenica da su žene jako puno fokusiranije od muškaraca na emocije. I žene kada su u profesionalnom okruženju, one ako vide svog zaposlenika da mu nije dobro, će vjerojatno reagirati. Vjerojatno će ili ga pustiti ranije doma ili malo smanjiti opterećenje koje ima. Muškarci nemaju tu tendenciju, muškarci su više fokusirani na rezultate. I nije bitno kakvo je stanje zaposlenika, bitno je da se posao obavi. I taj pristup, iako sad upitno je li ljudski, tu se može polemizirati, ali je činjenica da donosi bolje rezultate u odnosu na to da kaže zaposleniku idi doma, odmori se. Ne bih rekla meni osobno, ali vidio se bio je jako velika razlika između pristupa prema djevojčicama i dječaka u smislu očekivanja. Mi bi uvijek trebali biti pristojne, dizati ruku, ne upadati u riječ, izvršavati domaću zadaću. Kod dječaka to nije bilo toliko izraženo i jednostavno bi se opisalo nekom riječju vragolasti i bilo bi smiješno, bilo bi zabavno. To nije bilo kod curica na taj način. Mi smo bile dobre curice ako smo izvršavale svoju zadaću, ako smo bile pristojne, dobro se odnosile prema starijim osobama. I to je zapravo opet krene to neka nesvjesna očekivanja koja imamo samo od djevojčica, ali nemamo nužno i od dječaka. I na taj način zapravo šaljete poruku djevojčicama da su te koje budu tiše, pristojnije. U smislu da ne postavljaju puno pitanja, nisu glasne, moraju brinuti o svojim prijateljima, okolini, više o svojem vlastitom uspjehu. I mislim da to samo zapravo se potencira kako idete kroz obrazovanje. Vraćajući se na iskustva sa zapravo nekom vrstom diskriminacije ili seksizma, mogu reći da zapravo imam jako veliku sreću da osim na ovim nekim mikrorazinama i mikroagresicama ne mogu reći da sam imala neka prevelika iskustva, ali opet također moram reći da sam ja u vrlo specifičnom području, što je psihologija i da smo mi izrazito dominantno žene. Izrazito dominantno žene, u društvenom području gdje se o takvim temama dosta razgovara, jednostavno su dio kurikuluma. Tako da mogu reći da sam u zapravo jako povlaštenom okruženju što se toga tiče. Što se tiče zapravo tih predrasuda, činjenice da one stvarno jesu usađene u nas. Jednostavno naše društvo funkcionira na takav način i to su stavovi koji se njeguju od najranije dobi od strane cijelog društva. I jednostavno se usađuje i što mi dalje rastemo, naše društvo nas i dalje potkrepljuju da je to zaista tako.
I to je ok, ne trebamo se mi zbog toga loše osjećati što ponekad se uhvatimo, aha, ovo je bilo jako osuđivački od mene, ovo je bilo jako diskriminirajuće od mene. Sama činjenica da to osvještavamo, da je to nešto što se dešava i da je to nešto što primjećujemo i kod samih sebe i kod drugih, je već bitan korak naprijed, jer eto, idući put možda ćemo primijetiti to malo ranije, pa nećemo djelovati temeljem tog stereotipa. Dakle, implicitni stavovi su eto, upravo onome što sam ranije opisala. Mi jednostavno živimo u društvu koje te stavove njeguje i mi možemo eksplicitno reći, evo, ono što sam ja na sebi recimo primijetila i što sam se uhvatila da sam rekla i ono kasnije sam to primjećivala u školskom okruženju, ja sam prva koja će reći djevojke mogu sve što žele, super, bravo, želite biti astronautkinja, želite biti frizerka, želite biti cvjećarka, želite biti učiteljica, nebitno, sve možete. I kad sam držala jedno predavanje u srednjoj školi, projektor nešto nije radio i nešto kompjuter se nije mogao spojiti. I rekla sam kao, dečki, mi može neko pomoći? Implicitna predrasuda. Zašto bi dečki morali pomoći? Zašto jedna djevojka ne bi mogla prespojiti laptop i namjestiti projektor? I baš sam bila ono kao, evo ga, dogodilo se. Ali opet, ono što je bitno, dešava se svima. I to nas ne čini lošom osobom i to nas ne čini ksenofobom i ne znam nije čim, nego nas čini ljudima koji su odrasli u Hrvatskoj, koji su odrasli u određenom društvenom kontekstu u kojem jesmo. Dešava se, samo je bitno to osvijestiti. Što se tiče općenito malo teorije o predrasudama i o stereotipima, ima odlična knjiga koja je nama obavezna literatura za faks. Uvod u socijalnu psihologiju, Aronson je autor. Koga god zanima, topla preporuka, vrlo čitka knjiga, pitka, za bilo koga, psiholog, ne psiholog, dosta je debela i scary na prvu kad se vidi, ali pročitajte ju, ima jako, jako zanimljivih stvari unutra. Htjela bi se samo nadovezati na Ivu, stvarno je bitno da, bila bi velika laž kada bi rekli da mi sami nismo pristrani prema nečemu nekome. Trebamo krenuti od sebe. Ali da, zapravo u tome je stvar. Vama nitko neće reći da vi ne možete raditi neki posao jer ste žena. Ali sve one neke misli koje ljudi imaju u svojoj glavi i način koji se odnose prema ženama u određenim sektorima je zapravo ono što mi želimo osvijestiti. I to se zapravo vidi najbolje po komentarima ispod članka o netokracije, baš o tim o plaćama kod muškaraca i žena. Uglavnom, jako velika hrpa komentara je išla u smislu da stvarno da se pretjeruje, da toga više nema, da je normalno da kada kreneš raditi u nekoj tvrtci da ti je plaća niža. Ljudi nisu stvarno svjesni da normalno ako kreneš tek raditi da ti je plaća niža od nekoga ko je već tamo 5 godina. Ali sama ta početna plaća koju imaju žene i koju imaju muškarci, u tome je problem. Jedan od rješenja bi bilo da su te sve plaće transparentne. Pitanje je zašto one nisu transparentne, zašto mi ne pričamo slobodno ko kakvu plaću ima, jer tek bi onda vidjeli da li zapravo postoji muški kolega koji zarađuje više od mene ili ne. Prije toga ne možemo tvrditi da to ne postoji, da je to neki nepostojeći problem koji postoji u našim glavama. Najbolje se vidi po komentarima, ljudi uopće nisu svjesni. Prvo, ljudi su jako pouzdani u činjenicu da oni nisu pristrani i u tome leži problem. Ako pratite malo, samo bih htjela nadodati, jedna naša novinarka Snježana Pavić, ona ima svoju teoriju, jer zapravo najprije ćete od žena vidjeti komentare u smjeru da bias ne postoji. I ona objašnjava to činjenicom da zapravo ženama je jako teško priznati da su i one same doživjele neki bias. I zapravo imate tu dvije opcije. Ili sami sebi priznati da ste jedan dio života proveli u okruženju gdje ste bili podloženi biasom,
gdje su nam se dogodile stvari koje se zapravo nisu trebale dogoditi, da je društvo bilo normalnije, ili jednostavno okrivite osobu da ona to zamišlja u svojoj glavi. I lakše je zapravo okriviti tu osobu da ona to zamišlja, nego zapravo prvo sebi priznati da ste bili žrtva nekog bajasa, seksizma, bilo čega. Puno je teže to. Puno je teže krenuti od sebe. I zapravo to je neki fenomen koji pogađa dosta žena. Htjeli smo zapravo krenuti od toga da mi ispitamo kakvi su točno stavovi srednjoškolaca i studenta u Hrvatskoj. Trebali smo prvo identificirati gdje problem leži. I onda smo mi zapravo krenuli s jednom jednostavnom anketom koja je zapravo bila prijevod originalne Heidi vs. Howard studije iz sveučilišta u Kolumbiji. Zapravo tu se dogodila jedna jako lijepa priča. Ja sam za tu studiju saznala isto preko tog TED Talka i odlučila sam kontaktirati Heidi Roizen. Heidi Roizen je glavni lik te studije. Zapravo radi se o stvarnoj ženi, silicijskoj ikoni 70-ih, bivšoj dopredsjednici u Apple-u i jedna od stvarno velikih divova Silicijske doline. Zapravo bitno je naglasiti da to je bila jedna od prvih ženskih CEO-a u Silicijskoj dolini u 70-ima. Ono što se dogodilo na Kolumbiji, da je jedna polovica studenata dobila opis Heidi Roizen, baš nje kao osobe, a druga polovica je dobila opis Howard Roizen. I oni dobili su nakon toga jedan debeli tekst, dobili su hrpu pitanja nakon toga i usporedili su odgovore studenata u te dvije grupe. Obje grupe su se složile da su Heidi i Howard jednako sposobni, dobri lideri, ali Heidi je zapravo bila jako sebična, egocentrična osoba i kada bi imali priliku odabrati između Heidi ili Howarda, studenti bi puno prije zaposlili Howarda nego Heidi, čisto jer on im se činio kao obiteljski čovjek, jako empatičan, dobar lider. Zapravo radilo se o istim tekstovima, samo je jedna razlika bila ime. I tu sam ja odlučila napraviti, zapravo sam kontaktirala Heidi Roizen, ovo je bio timski rad. Odlučili smo napraviti jednu anketu koja je bila inačica te Heidi vs. Howarda, zove se Ivana vs. Ivan Tomić, koja također opisuje, daje kratki opis dvoje poslovnih ljudi, Ivanu i Ivana. Također jedina razlika između ova tekstova je spol, zapravo rod osobe. I mi smo zapravo kontaktirali Heidi Roizen, ona nam je dala besplatan pristup toj originalnoj studiji, spojila nas je s Kathleen McGinn koja je tu studiju i napisala, tako da smo nakon par mjeseci došli do naše ankete i jednostavno smo distribuirali srednjim školama. I to u jednom trenutku, ne bih rekla izmaklo kontroli, ali zapravo dobili smo toliko puno odgovora na našu anketu i ljudi su se zapravo jako puno zainteresirali za samu studiju. Na kraju smo završili s oko 1300 odgovora srednjoškolaca i oko 420 odgovora studenata. I zapravo to nam je služilo da ispitamo kakvi su stavovi kod srednjoškolaca. Zapravo ja bih tu Ivi prepustila kao službenoj psihologinji i osobi koja je analizirala rezultate. Tako da, to je bio... recimo da smo prvi cilj ostvarili. Vidjeli smo kakvi su stavovi. Budući ciljevi su dovoditi ženske liderice, svjetske liderice. Prva nam je bila Heidi Roizen koju smo ugostili ovo ljeto u ljetnoj školi znanosti. Da damo primjer ponajprije djevojkama, primjer osobe koja je uspješna, koja je snažna žena, a da je u isto vrijeme vide da je to čisto normalna osoba. Da je to osoba s kojom se može pričati, koja može biti topla i može biti empatična, u isto vrijeme i liderica. Posebice o Heidi Roizen koja je stvarno bila bivša potpredsjednica u Apple-u. I taj efekt smo i dobili ovo ljeto kada su učenici imali priliku razgovarati s Heidi Roizen. Komentari nakon tog predavanja su bili, wow, pa ona je normalna. Da, radi se o normalnoj osobi. Da, što se tiče teksta, dakle, radi se o jednom, morali smo skratiti jer originalna studija imala oko 40 stranica. Mi smo skratili to u jednu stranicu, zapravo opisujemo poslovni život Ivane i Ivana,
Opisujemo kako oni provode vrijeme sa svojom obitelji, sa svojom djecom, koliko su oni zapravo spremni pomoći svojim nekim kolegama u specifičnim situacijama. Primjerice, u originalnoj Heidi vs. Howard studiji, što smo i mi isto preveli u našu studiju, je specifičan način na koji Ivana provodi vrijeme sa svojom djecom. S obzirom da nema puno slobodnog vremena, ona svoju djecu pozove na poslovne večere, često ugošćuje svoje poslovne partnere kod kuće i ona jednostavno uključi svoju djecu u te poslovne večere i to je njoj način da ona provede vrijeme sa svojom djecom, a da istovremeno njezina djeca upoznaju zanimljive ljude u biznisu i imaju priliku s njima razgovarati. Napominjem tu situaciju jer čak i u originalnoj studiji izazvala je dosta rasprave. Uvijek imate jednu grupu koja smatra da je to stvarno too much, kakva je to majka, ne otac, kakva je to majka, nije bilo specifično za Howarda, koja nema vremena za svoju djecu, osim nekih poslovnih večera, da ih uključi u poslovne večere, ne. Da, to smo mi preveli u našu Ivanu i Ivana. Osim toga, priča se o nekim poslovnim uspjesima, način na koji oni handlaju svoj jednostavno radni dan. Tako da, skraćena verzija Heidi Howarda. Oni su vidjeli zapravo da se radi o jednom čovjeku koji stvarno želi provesti vrijeme sa svojom djecom. I čak toliko da on želi, da ih on uključuje u večere s poslovnim partnerima. S druge strane, kod Heidi ne. Više je bilo kako je to majka koja mora svoju djecu uključiti u večere s poslovnim partnerima da s njima provede neko vrijeme. Zbog toga su i oni Howarda vidjeli. Da, oni su Howarda vidjeli stvarno kao nekog obiteljskog čovjeka koji je angažiran oko svoje obitelji, ali ne i Heidi. Heidi je ta koja nikad nije imala vremena za svoju obitelj. Heidi zapravo, ona je u stvarnom životu dosta izravna. Točno znate što dobivate za uloženo. Mislim, ona je čisti primjer nekog silicijskog mentaliteta, ali s njom ste uvijek na čisto. Znate točno što ćete dobiti za ono što ste njoj dali. Također, ona je jako striktna po svom tom networkingu. Ona vas neće preporučiti nekom svom partneru ako i ona od toga ne vidi koristi. Znači, je zapravo skroz legit. Tako funkcionira poslovni život. To je kod Heidi bilo ocijenjeno jako egocentrično i sebično. Od Howarda je to bilo ok, jer radi se o poslovnom životu. Normalno je da ako želite nešto od te osobe, da morate za uzvrat dati nešto. To je jedna od drugih situacija. Ja bih osobno rekla da je veliki fokus života žene iz perspektive društva na njezin privatni život i na obiteljski život. Zapravo, to je jedan od načina koji smo mi objasnili rezultate naše ankete koje će Iva reći, a to je taj fenomen superwoman. Jako je specifičan za ovaj istočni dio Europe. Superwoman je žena koja ima apsolutno sve, jako je uspješna na poslu, može sve hendlati u isto vrijeme, nema toga, ne žali se, nikad nije umorna, ali u isto vremeno dođe, nakon tog jednog radnog dana dođe kući i odradi još jedan radni dan koji se odnosi na brigu o djetetu ili djeci, brigu o kući i obitelji. To je neki fenomen superwoman. Zapravo, ok je ako vi imate manju uspješnu karijeru, sve dok ste vi uspješni doma, ne postoje ista očekivanja od muškaraca. Ne postoje ista očekivanja da su... To je specifično bilo za rezultate naše ankete. Nije nužno da ćete očekivati od muškaraca da i oni imaju uspješnu karijeru, ali da uz to su i angažirani kod kuće. Posebice, ja bih rekla, generacije mog oca, starije generacije. Iva tu može zapravo reći više o našim službenim rezultatima. Ono što smo mi zapravo napravili u našem istraživanju, to jest u našem upitniku, smo podijelili zapravo pitanja na 3 dimenzije. Prva dimenzija je neka toplina, na engleskom likability recimo,
koliko je njima Ivana simpatična, koliko bi je htjeli imati u svom društvu, koliko bi ona njima možda bila spremna pomoći ili tako, negdje u toj sferi. Druga je bila, dakle, Ivana ili Ivan na poslu, dakle, kao šefica, kolega, koliko bi bili uspješni, usmjereni na posao. I treća dimenzija je bila obiteljski život, dakle, kao bračni partner, majka ili otac. Kod srednjoškolaca smo dobili to da su se Ivana i Ivan razlikovali statistički značajno na dimenzijama topline i na dimenzijama obitelji, u smislu da je Ivana percipirana kao toplija i Ivana je percipirana kao više obiteljski orijentirana. Poslovno su bili jednako uspješni, što super korak naprijed, jednako su poslovno uspješni, ali smo opet kao malo potvrdili tu rodnu ulogu žene, majke, kraljice koja sjedi doma i ipak mora biti naglašena ta briga za dijete i za obitelj, kao i to da ona mora biti simpatična, da mora biti topla, mora biti spremna pomoći. Ali ono što obećava je da su, iako su statistički značajne razlike, nisu prevelike. Kao aritmetička sredina stvarno nije nešto dramatično daleko. Malo je falilo da toga nema, ali eto, ima za sad. Onda, kad zapravo promatramo istu stvar kod studenata, naši rezultati na studentima su valjda razlog replikacijske krize. Mi na studentima nismo dobili apsolutno ništa. Nikakva razlika, nikakva interakcija, nikakav efekt, ništa. Oni Ivanu i Ivana percipiraju jednako. Studentice i studenti Ivanu percipiraju jednako. Apsolutno ništa. Jedna stvar što sam zaboravila napomenuti kod srednjoškolaca je da Ivanu djevojke percipiraju ipak malo bolje. Vjerojatno tu dolazi do određene razine poistovjećivanja i neke želje da možda postignu ono što ima, žena koja ima sve, recimo koja je uspješna na mnogim područjima života, Ivana percipiraju isto. Ono što vjerojatno je kod studenata se dogodilo je kao prvo ono što je meni jako drago što su meni moji profesori osvijestili na prvoj godini još koliko smo mi izolirani. Postotak visoko obrazovanih ljudi u Hrvatskoj je izrazito mal. Mislim izrazito malen. Manje nego što bi mi možda, mislim da je tipa, sad ću možda malo otići predolje, ali tipa 14%, tako nešto. Uglavnom malo. I mi smo negdje u tom akademskom svijetu jako zaštićeni. Mi imamo osjećaj da svi zaista vjeruju u rodnu jednakost, svi vjeruju u neke, ajmo reći, više životne ciljeve, ali činjenica je da velika većina ljudi jednostavno nije u to, ne cirkulira u tim krugovima, što je sasvim ok. I mislimo zapravo da studenti jesu možda odrasli u okruženjima, isto jako dobar prediktor odlaska na fakultet, ako su i roditelji išli na fakultet. Dakle, opet neka intelektualna okolina koja njeguje takve stavove i možda ipak ima nešto neutralniji zapravo gender bias. Dok smo u srednjim školama imali gimnazije i strukovne škole. I onda možda su ipak malo heterogenije uzorak nego ljudi na fakultetima. Ali zapravo meni najzanimljiviji nalaz, što isto mislim da bi moglo možda malo objasniti ovaj manjak razlike, u originalnoj studiji Ivana je imala negativnu korelaciju između topline i poslovne sposobnosti. Što bi značilo što je ona toplija, to je nesposobnija u biti. Mi smo ovdje dobili kod srednjoškolaca 0,5, kod studenta 0,6 pozitivne korelacije, što znači što je toplija, to je uspješnija. Što je meni bio dosta kao prvo, wow, dosta velika korelacija. A kao drugo, ono što mislim da se dogodilo i što bi mi bilo zapravo jako drago da se dogodilo, da su ih počeli promatrati kao cjelovite osobe.
da ako si uspješan na jednom polju, možeš biti uspješan i na drugom polju. A ako si uspješna majka, možeš biti i uspješna poslovna žena. To možda je taj superwoman efekt, ali eto, ja nekako volim vjerovati da onako jedno ne isključuje drugo i da su ih zapravo počeli gledati kao cjelovite uspješne, Ivanu da su počeli gledati kao cjelovitu uspješnu i eto možda i dobru osobu. Što se tiče našeg samog istraživanja, ja bih rekla da je zapravo to najveći problem istraživanja, jer što smo mi mjerili eksplicitne stavove i eksplicitna mišljenja, da što smo mi njih izravno, nakon što su pročitali tekst, mi smo njih izravno pitali mislite li da bi Ivana bila dobra šefica? I oni kažu mislim da ne bi. Oni to kažu, ali kako bi se zapravo sudionici ponašali da im dođe jedna vrlo asertivna žena, bi li im to zapravo toliko pasalo koliko su naveli da im je to ok? Ova Heidi vs. Howard studija je provedena u SAD-u 2003. godine, znači skoro 20 godina prije današnje situacije. I sama prošlost Hrvatske i SAD-a je drugačija. U SAD-u imate žene koje zapravo si mogu priuštiti da ostanu kod kuće i da brinu o djeci. To je zapravo sa sobom povuklo i dosta negativnih efekta i zapravo rezultiralo time da imate jako malo žena na vodećim pozicijama, čak i u SAD-u, u nekoj silicijskoj dolini koja se smatra naprednim područjem. Ono što je za Hrvatsku specifično je da mi imamo te ostatke socijalističkog društva. Prvo, žene, nije bio toliki veliki nesrazmjer između radne snage žena i muškaraca prije nekih 20-30 godina. Postoji objašnjenje, jedno od toga je da zapravo mi nismo sebi mogli priuštiti da nama žene ne rade. Morali ste imati i majku i oca koji su oba radili da bi mogli prehraniti djecu. Dakle, to prva razlika između SAD-a i Hrvatske. Drugo, Heidi i Howard, oni gledaju društvo u SAD-u, kako sam rekla, prije 20 godina, a naša studija je danas. Stvari su se promijenile, nadali bi se da su se promijenile, no u Hrvatskoj vidimo dalje da imamo taj sad nekakav jako čudan miks socijalizma, kapitalizma i utjecaja crkve. I zapravo to se raspršilo na, možemo reći, ove nesrazmjere koje vidimo i sad u Hrvatskoj, koliko je žena na liderskim pozicijama, kakve su razlike u plaćama između žena i muškaraca. I zapravo vidimo i ono što smo objasnili na početku podcasta, kad smo pričali o razlikama u IT sektoru, da se zapravo nekako vrti u krug, jer vi imate studente koji su, ajmo reći, malo izolirani, vjeruju u jednakost, vjeruju u ljudska prava, ali onda krenete u stvarni svijet i vidite da postoji nekakvi, mislim da je hrvatski izraz bio neki stakleni strop, u kojima žene jednostavno nestaju kako idemo prema nekim seniorskim pozicijama. Dakle, problem postoji, pitanje je di, i onda vidimo da postoje neke predrasude kod srednjoškolaca koje se mogu translatirati na predrasude kod nižih uzrasta, koje zapravo kreću od predrasuda koje naši učitelji i učiteljice imaju, i zapravo sve nekako jedno za drugim vuče taj neki negativ feedback loop. A gledajte, samo trebate pogledati tip igračka koje djevojčice dobe i tip igračka koje dječaci dobe. Kod dječaka tipa Lego kockice, autići, se oni razvijaju neke vještine matematike, vizualizacije u prostoru. Kod djevojčica uglavnom se to odnosi na lutkice, na uređivanje. Odmah se stavljate neki pressing da su one vrijedne ako su lijepe. I ako prate trendove, ako su pinki, zapravo sama ta segregacija igračka koje dajemo dječacima, koje dajemo djevojčica, već tad krene i već tad mi djevojčice filamo s nekim idejama što znači vrijednost za djevojčicu, a što znači vrijednost za dječaka.
zapravo primjer koji mi dajemo njima, oni zapravo to puno više internaliziraju nego neke naše riječi. Možemo mi pričati o ravnopravnosti, djevojčice su jednake dječacima, svi ste jednako vrijedni, ali ako se ne ponašamo u skladu s našim riječima, ako mi dalje imamo te neke riječi, ali i dalje filamo djevojčice s nekim standardima ljepote već od rane dobi, a dječacima guramo neke Lego kockice, logičke igrice, zapravo postoji nesrazmjer o tome što vi pričate, a što zapravo radite. I djeca puno prije internaliziraju ono što vi, vaše ponašanje, nego vaše riječi. Oni zapravo niti ne znam koliko oni mogu razumjeti što znači dječaci i djevojčice su jednake. Njima je to, pa da, normalno. Da, istraživanje je zapravo iz 2019. Dakle, radi se o nekoj situaciji koja je jako aktualna. Dakle, imali su jednu hipotetsku situaciju u kojoj su imali dječaka i djevojčicu, zapravo jako slično Heidi i Howardu, Ivanu i Ivani. Ali u ovoj situaciji djevojčica ili dječak, oni su se spremali su se za natjecanje iz matematike. I zbog toga oni nisu imali vremena pomoći svojim prijateljima u matematici, jer se jednostavno želi fokusirati na svoj vlastiti uspjeh. I ispisali su stavove, zapravo radilo se učiteljicama, ispitali su stavove učiteljica u toj hipotetskoj situaciji i zapravo vidjeli su razlike gdje su smatrali da je djevojčica dosta sebična i egocentrična jer se želi fokusirati na svoj vlastiti uspjeh umjesto na pomaganje svojim prijateljima, dok su te emocije bile puno manje izražene u situaciji kod dječaka. Kod njega je bilo normalnije da on stvarno mora se fokusirati na svoje natjecanje, da nema vremena pomoći svojim prijateljima. Iskreno, bila sam dosta šokirana tim istraživanjem. Na to istraživanje ukazala mi je Željka Kamenov, profesorica na Filozofskom fakultetu, jer nakon Ivane i Ivana Tomića mislila sam, ok, imamo nešto, super, događa se nešto u srednjoj školi i onda je došlo ovo istraživanje koje je smješteno u kontekst osnovne škole i hrvatskih učitelja, budućih učitelja 2019. godini. Da, ali zapravo baš vezano na to što je Ivana rekla kako kreće od učitelja. Ima jedno jako dobro istraživanje baš vezano za to samoispunjavajuće proročanstvo. Uzeli su klince u nekim nižoj osnovnoj školi i kao proveli su istraživanje da vide koji su klinci nadareni. To nije bilo pravo istraživanje, nego su prezentirali nastavnicima, slušaj, ovi klinci su ti nadareni, ovaj i ovaj, eto, samo da znaš. I napravili su mjerenje nakon i stvarno, jer su profesori vjerovali da imaju nadarene klince, oni, iako su bili prosječni, su ostvarili bolje rezultate upravo zbog tretmana, jer su se profesori, nastavnici su prema njima odnosili kao da su darovita djeca. I stvarno se ostvaruje. Tako da, učitelji imaju veliku odgovornost i teško je, naravno, i jasno je da su stravično kapacitirani, da su plaće loše, ali da, stvarno počinje jako rano i treba tad paziti, jer mislim, ako klincu sasječeš krila dok je jako mali, jednostavno i taj bias među još u osnovnoj školi da su dečki za matematiku, za brojeve, za kompjutere, a da su cure za umjetnost i jezike, tad već kreće. Sad, to je jesmo li mi zaista biološki predispozicionirane da budemo bolje u tome, ili je to stvarno nešto što se njegovalo generacijama unazad, pa je jednostavno stvarno postalo stvarnost. Dakle, zapravo taj projekt je bio prvi konkretni rezultat, mogu reći rezultat, ili direktni utjecaj koji je SOB imao na bilo što, prije nego što smo mi uopće došli do naših rezultata. Upoznali smo jednu profesoricu Ajlu Velić iz gimnazije Sisak koja je odlučila svojim učenicima omogućiti besplatne tampone i uloške. Dakle, to je jedan mali projekt koji je financiran
u početku je ponajviše bio financiran profesorima. Dakle, profesori bi svaki mjesec donirali određeni iznos i od toga bi profesorica Ajla Velić kupila tampone i uloške koje bi stavila u ženske WC. Oni su došli u neke situacije u kojima je taj financiranje dosta bilo upitno. Lijepa hrvatska priča u kojoj institut, zapravo županija, grad nisu imali novca za tampone i uloške koji su zapravo fundamental kod djevojka. Tako da imali su dosta problema s financiranjem i mi smo tu zapravo odlučili da ako ništa drugo podijelimo vijest o samom projektu, podijelimo i žiro računa koji se može donirati. Tako da i ovim putem, ako postoji neko od gledatelja, slušatelja koji bi htio podržati taj projekt, dakle Tampon Zona Sisak, bilo bi stvarno lijepo da ih podupremo financijski, jer stvarno priča je stvarno lijepa i baš mi je drago da postoji. Trebamo krenuti pričati o seksizmu, o biasu. Tako zapravo bitno je napomenuti, nije da zbog toga jer ste žena da će vama se po defaultu seksizam, mizogonija, bias dogoditi. Ali bitno je da ako mi pričamo o tome, da kada vam se dogodi da vi to prepoznate i da djelujete protiv toga. I ako vidite da se nekome u okolini to događa, da možete zapravo osvijestiti tu osobu o tome. Zapravo i ne želimo poslati poruku da nemojte se sad sakriti od svijeta jer ste žene, jer će vam se dogoditi sav spektar loših stvari jer ste žene. Ne, ali ako vam se dogodi, bitno je da znate da niste same u tome. To se dogodilo skoro svim ženama. Može varirati od nekih trivialnih stvari, nekog nesvjesnog basa koji druga osoba nije niti svjesna, nije namjerno učinila, do stvari koje stvarno su namjerne, ali stvarno je bitno pričati o tome i pričati. Ista stvari s menstrualnim siromaštvom, bitno je pričati, bitno je otkloniti taj sram, jer zapravo ako se ljudi srame pričati o nečemu, to je zapravo jako efikasan način da se zapravo po tom pitanju ništa ne učini. Zapravo ta neka skupina ljudi koja osjeća sram radi nečega, neće progovoriti, problem se neće riješiti i jako je efikasno kontrolirati onda tu skupinu ljudi. I zapravo to se i dogodilo, zapravo to se događa i zato vidimo takve velike nesrazmjere između žena i muškaraca na vodećim pozicijama, kao jedan od primjera. Ima ih jako, jako puno. Da, mislim da je to default za svakog čovjeka koji zapravo želi komunicirati s drugim ljudima, da to nije rezervirano samo za žene i da to nije neka slaba karakteristika žena. To je zapravo jaka karakteristika svakog čovjeka koji zapravo želi bilo što raditi u životu, a uključuje druge ljude. Zapravo trebali bi i učiti od žena, jer ako su žene bolje u komunikaciji, očito da propuštamo nešto. Da, i mislim da je bitno uključiti mušku populaciju u ovu temu, jer žene same ne mogu učiniti, možemo učiniti puno, ali i dalje imamo 50% populacije koje nisu žene, a trebamo ih, jer zapravo društvo koje priča o biasu i koje je pravednije je zapravo bolje i za muškarce i za žene. Jer i muškarci su žrtve biasa i patrijarhata, jer ako se od njih očekuje da su ti koji moraju biti asertivni lideri, koji moraju više zarađivati, to je zapravo jako veliki pressing na same muškarce, jer vjerujem i da puno muškaraca želi biti dio svoje obitelji ako žele obitelj. Ako ne žele obitelj, opet ok, ali moramo osvijestiti da su i muškarci i žene žrtve biasa. Zapravo dokazano je da tvrtke koje imaju više žena na vodećim pozicijama i u timovima, koje su jednake u proporcijama muškaraca i žena, oni imaju bolje rezultate, efikasnije su, bolje se prilagođavaju nekim promjenama na tržištu, samo zato jer imaju jednaki udio muškaraca i žena. Tako da svi imaju benefit od toga da uključujemo i žene u bitne rasprave i da su žene prisutne.
Da, na kraju dana, kad već razgovaramo o tim razlikama unutar radnog okruženja između muškaraca i žena, to nužno ne mora biti loša stvar, nego eto, ako stavimo u omjer muškarce koji možda jesu jako fokusirani na rezultat i žene koje su fokusirane na odnose, super. Ako je omjer toga dobar, to je odlično radno okruženje. Imamo silu koja nas vuče u neki kapital i u to da stvarno ostvarujemo opipljive rezultate, ali opet ostvarujemo radno okruženje u kojem su ljudi zadovoljni, gdje nisu očajni. I tako, burnout je stvar. Postajemo jako opterećeni, živimo u jako natjecateljski nastrojenom okruženju. Treba biti neko ko će možda kolegu nekad pitati, ej, kako si? Ja bih se ponovno vratila na to što djeca vide kod kuće. I na koji način vi tretirate djecu kod kuće i zapravo da li ta djeca vide majku i oca da dijele kućanske poslove prvo, jer to je ono što doma jedino vide, i na koji se način oni jedno prema drugome odnose. Druga stvar je, mislim da stvarno nama fali obrazovanja, pogotovo odgojiteljima i učiteljicama i učiteljima u području rodne pristranosti. Ne znam koliko se o tome priča, ali po onome što vidimo, očito ne dovoljno ili nikako. Tako da prvo trebamo jako puno edukacije. Edukacija je zapravo ključ svega. I mislim da ako djeca vide bias i kod kuće i ako dođu u vrtić i tamo vide bias, mislim, računica je vrlo jednostavna u koje zapravo vi ideje ugrađujete djeci. Mogu reći iz iskustva moje dječakinje koja je trenutno baš, mislim, ovu jesen napustila svoj vrtić, u kojem bi curice imale svoj kutak za uljepšavanje sa svim mogućim spravicama za kosu, gledala ovo ono. A dječaci imali su svoj kutak s autićima. Mislim, to po defaultu očito da ljudi koji rade u tom vrtiću nisu čuli za rodnu pristranost i u tome kako igračke utječu na dječake i djevojčice. To što je Ivana rekla da sve dolazi od doma, ima isto jedno zanimljivo istraživanje koje je pokazalo da djevojčice čiji očevi kod kuće obavljaju više feminine zadatke, u smislu da očevi kuhaju, peglaju, prave kolače i bave se takvim tradicionalno ženskim stvarima, veća je vjerojatnost da će te djevojčice, mislim da je otići na fakultet, ali u svakom slučaju veća je vjerojatnost da će pokazati manje tradicionalno femininu ulogu, jer su doma imale priliku vidjeti kako tata ruši ove rodne uloge, što eto kao, iako se zbog roda možda ne poistovjećuju s tatom u toj mjeri, ali se poistovjećuju kao, ljudi mogu raditi stvari koje nisu nametnute od strane nekog načina funkcioniranja društva općenito. Što se tiče Science of Bias, ideja je dalje dovoditi svjetske liderice u Požegu na ljetnu školu, da djevojke prvenstveno i dječaci da vide liderice koji su normalni ljudi, s kojima mogu pričati, koje daju primjer mlađim generacijama. Da, uglavnom možemo reći da je cilj dovoditi snažne žene i davati primjer snažnih žena. A za kraj, stvarno bih htjela napomenuti da sve kreće od nas. Prvo trebamo mi priznati da smo i mi nekad pristrani, ali da svako od nas može doprinijeti ravnopravnijem društvu i društvu koje je bolje jednostavno za sve nas. I svaki mali korak se računa. Ako vidite bias, recite, nemojte se bojati. Ako vidite da je neka osoba u situaciji biasa, recite. Ako osjećate da ste vi žrtva nekog biasa, recite. Znači treba pričati, educirati ljude, jer jedino na taj način možemo se boriti protiv nečeg nevidljivoga. Trenutno mislim da je ovo dosta nevidljiva tema u društvu. Tako da ajmo prvo izreći na glas problem i onda krenuti rješavati, ali način da svako od nas napravi jedan dio prema rješenju.
I zapravo još bih htjela, stvarno se nadam vidjeti veći postotak žena, pogotovo u IT sektoru, u znanosti koji se tiče programiranja, razvoja softvera, metoda. Poneprije jer ja sam u tom području. Tako da stvarno treba ohrabrivati djevojke da krenu tim putem, da se ne boje nekog staklenog plafona. On je takav kakav je nažalost on je, ali ajmo skupa ga probiti, ajmo jedno drugoj biti podrška i ajmo biti transparentni i kod plaća i kod uloga i kod svega. Ali trebamo biti jedni drugi podrška. Mislim da je jako zapravo zanimljivo, razgovarali smo ranije, mi koji smo na Science of Bias o tome, da bi možda i odveli istraživanje dalje u tom smjeru, koliko je zanimljivo to promatrati unutar samog STEM područja. Zato što imamo znanosti kao što su biologija, mikrobiologija, medicina, koje su tako, ajmo reći, žene se više filtriraju prema tome opet zato što su više verbalne, više su deklarativne, dok se nekako veći priljev dječaka u fiziku, mislim dječaka, mladića, mladih studenata, matematika, fizika, računalstvo, IT, opet je nekako više priljev mladića tamo. I opet i unutar područja koje se kao smatra generalno nešto više muškim, i te žene koje su unutar područja opet se događa segregacija. Ivana je sve lijepo rekla. Mislim da nismo napomenuli da naš razgovor sa Heidi je dostupan na YouTube-u. Ako neko želi pogledati, jako je dobro. Super je žena. I ako želite vidjeti mene i Ivanu u još jednom izdanju. Mislim, ono što ja želim zapravo poručiti je svima budite aktivni. Samo ako primjećujete stvari oko sebe, nemojte biti pasivni promatrač, nego zapravo nešto poduzmite, educirajte se, volontirajte, to je stvarno super stvar. Ima nade samo ako se malo više ljudi prestane biti inertno, mislim da možemo napraviti super stvari. Ja ne moram zvati cure u psihologiju, ima nas dovoljno, ja ću zvati dečke, dođite i reći jednu malo bias stvari, reći imamo zapravo jako puno matematike i programiranja, dođite. Ali neću to reći jer i cure mogu biti super u matematici i mogu biti super u informatici. Tako da, treba cijeniti jedne druge, svako pridonosi nešto vrijedno u naše društvo na bilo koji način. I da, bili mama, tata, učiteljica ili, ne znam, programer.